Gluhosljepoća je specifično i jedinstveno dvostruko senzoričko oštećenje vida i sluha. Gluhosljepoća je stanje, a ne bolest. Ona ograničava ili onemogućuje osobi optimalnu percepciju pomoću vida i sluha, do te mjere da mu to pričinjava teškoće u svakodnevnom životu. Gluhosljepoća je veoma složena i specifična. Ona može biti urođena ili stečena. Učestala je podjela na 4 osnovne grupe. Prva je gluhoća i slabovidnost. Druga, slabovidnost i nagluhost. Treća, sljepoća i nagluhost. Te četvrta, praktična gluhosljepoća. Nesamostalno pretjecanje informacija, smanjena mogućnost stjecanja životnih iskustava, znanja, vještina i sposobnosti, nedostatna spoznaja svijeta oko nas. Mali broj čujućih i videćih osoba poznaje specifične načine komunikacije gluhoslijepih osoba. Nedostupnost pravodobne i odgovarajuće komunikacije pri ranoj intervenciji. Izloženost opasnostima, zapreke na putu, stupići, viseće zapreke, iskopavanja, uski prilazi i sl. Nesigurna orijentacija u nepoznatom okruženju. Smanjeni intenzitet kretanja. Ovisnost o tuđem slobodnom vremenu.